Danas sam popodne bio u posjeti jednom našem fratru u domu za starije i oni imaju ovako jedan prostor tamo za druženje, za kavu i kada sam sjedio tamo s njim, naravno da su se pridružili i drugi korisnici koji koriste taj prostor i onda smo počeli tipično pričati kako je zahladnilo, pa kako je vrijeme, evo advent je i do mene je sjedila jedna gospođa iz Slavonije, vjerujem da ona ovo sada gleda dok pričam. Kaže ona, moje dijete, kako smo mi u naše vrijeme slavili Božić i advent. I onda mi je pričala tako sam ga i ja slavio. Međutim, od tog adventa kojeg smo mi tada slavili, meni se čini da mnogima od nas je ostala samo nostalgija. Da mnogima od nas koji pamtimo što znači priprema i advent i Božić, je nešto drugo od onoga što danas gledamo. Zato, dragi mladi, postavljam vam odmah večeras pitanje. Mi smo pred samim početkom adventa. Kakav advent vi slavite? Kakav i kako advent živimo? Dakle, nije sve advent ono što se naziva advent. Jer ono što danas slušamo, gledamo i vidimo, i sada kad bi vam postavio pitanje što vas to prvo asocira na advent? Većina od vas misli kuhano vino, fritule, druženje, šetnja, lampice, džemperčići, orašar, ne znam šta sve ostalo. Sve samo to nije advent. Zašto? Zato što nam je podmetnut jedan komercijalni advent u kojem su mnogi kršćani pali pod utjecaj tog komercijalizma i izgubili su se. Naravno, odmah ću naglasiti ovdje da ja ništa nemam protiv tih stvari. Nemam ništa niti protiv fritula, niti kuhanoga vina, ni džemperčića, nosite šta god hoćete. Ali hoću reći odmah da je ovo sve blještavilo u adventu, naglašavam, sporedna stvar. Nama se događa jedan veliki problem danas, što smo ovo sporedno stavili za glavno i onda se ne uspijemo kroz advent pripremiti za susret sa Bogom. Jer ne zaboravite, objasnit ću što mi to slavimo za Božić i u adventu što iščekujemo. Kaže, došašće. Ok, kroz advent, prije svega, mi se prisjećamo prvog Isusovog dolaska. Kroz čitanje Svetog pisma, kroz gledanje filmova, kroz propovijedi, kroz zornice, sjećamo se prvog Isusovog dolaska. Međutim, mi ne smijemo zaboraviti da se mi u došašću pripremamo i za drugi Isusov dolazak. Dakle, ovo nije samo nekako obilježavanje nekog rođendana koji je bio, nego liturgijski advent nas priprema i za drugi Isusov dolazak. Kad će on biti? I mi to ne znamo. Samo znam i postavljam pitanje koliko će nas umrijeti ovoga adventa. Evanđelje današnje završava kada se sve to dogodi, uspravite svoje glave i čekajte radosno. I današnje evanđelje upravo ohrabruje one koji vjeruju da će Gospodin doći. I mi iščekujemo, zato se kaže i došašće. Ali, ako se mi pogubimo u ovome adventu i naglasak naše pripreme stavimo na ovaj kič, stavimo na ovo svjetovno i komercijalno advent, onda što se događa? Događa se ništa, nula. Jedan svetac je lijepo rekao, uzalud je da se Isus 1000 puta rodi, ako se ne rodi u tvom srcu. I vidite, mnogi kažu da rade već unaprijed sebi ugođaj Božića u adventu, naglašavam, jer kaže, tako se lijepo osjećam, nekako kaže, to mi je, enako mi je, super mi je to. Pa divno da ti je super. Ako ti na početku adventa popališ sve lampice po kući,
okitiš bor, sve pripremiš, kao da je Božić. Tvoje emocionalno stanje i radost Božića trajaće dok ne ugasiš lampice. Dakle, izvor tvoje radosti nije Isus. Izvor tvoje radosti su lampice i struja, lažni sjaj. Dakle, pravi sjaj, prava radost dolazi kroz advent da se njemu otvoriš, da te on obasja svojom ljubavlju i da ta milost traje cijelu godinu, ne kad ugasiš lampice i raskitiš bor. Ok, neko si može to pripremiti, ali govorim, to je sporedna stvar. I ne smijemo dopustiti da nas sve to zavara. Zašto? Zato što nas u Lukinom evanđelju u 21. poglavlju u jednoj rečenici Isus upozorava. I po toj ajmo vidjeti da li je ovaj advent koji većina u ovome Zagrebu se raduje i živi, zaista kršćanski ili je on jedan mehanizam proizvodnje novca i zabave i ne znam čega. U Lukinom evanđelju 21. poglavlje kaže: pazite da vam srca ne otežaju u proždrljivosti, pijanstvu i životnim brigama. Svima nam je već jasno. Sveto pismo, Isus nas upozorava. Pazite da vam srca ne otežaju u proždrljivosti i pijanstvu. Hedonizam. Sve je stvoreno da živimo hedonistički. Nije li tužno i žalosno da marketing, mediji, sve ide ruku pod ruku, da se udovoljava ljudskim željama, da se živi hedonistički, jedi i pi, ko da sutra ne postoji, ništa te ne ograničuje, samo ti danas živi. Samo ti danas živi. Drugo kaže, pazite da vam ne prođe vrijeme u životnim brigama. Današnji čovjek od jutra do mraka nema vremena, trči van, trči tam, briga za ovo, briga za ono, goni ovo, goni ono. Dakle, kaže, zbog nedostatka vremena, niti ima vremena za molitvu, ni susret s Bogom, na kraju krajeva kod nekih mogu reći nemaju vremena ni za svoju osobnu obitelj. Zato će im na Božić nakupovati poklona i poklona, skupih i dragih, da potkupe ljubav koju nisu dali kroz cijelu godinu. To nije Božić, to nije advent. Zato nas Božja riječ upozorava. Pazite da vam život ne prođe, da vam advent ne prođe u hedonizmu. A što mi imamo od našeg adventa u Zagrebu, osim ove dvije stvari? Hedonizam i užurbanost. Ne možeš proći kroz grad. Kad kažem hedonizam, šta nije hedonizam? Kad imamo, kažu svi da živimo u vremenu inflacije, u vremenu financijske krize. Šta je najveća bit kršćanstva nego nada? A lažni komercijalni advent je uništio i kršćansku nadu. Zašto? Zato što današnji komercijalni čovjek, iskomercijalizirani, pod utjecajem medija, reklama i svega, znate kako on živi kršćansku nadu? Živi ovako, u vjeri, blagostanja, bogatstva i užitka. To nije kršćanska nada. Kršćanska je nada koja ti razori srce i otvori Bogu. Ali advent i nekakva lažna nada koju ti daje komercijalni advent, da će biti blagostanja, bogatstva i ostaloga, ne otvara srce ni čovjeku ni Bogu. Živimo u vremenu inflacije. Pravi kršćanin kroz advent se odriče. Pravi kršćanin kroz advent donira. Pravi kršćanin kroz advent ljubi. Znate šta je rekao jedan ekonomista kad su novinari pitali, pa nije li malo pretjerano da tom vašem adventu u kojem toliko hrlite koštaju neke fritule ili ne znam što, koja čokolada 11-12 eura. Znate šta je rekao gospodin? Pa oni koji su siromašni neka ne idu u centar na advent. Nije li to malo vrijeđanje svih nas? Znači imamo advent koji se toliko reklamira, a da dobiju samo prestižni oni koji su bogati da si ga mogu priuštiti. To je kontra kršćanskog adventa. Ne bi li ti trebali bogati donirati siromašnima?
Treba vas, dragi mladi, biti stid i sram ako odete i snimite neki story video sa nekom fritulicom ili čokoladicom koja toliko košta, a ovdje su redovi gladni koji nemaju što jest. Ali bitno je objaviti na društvenim mrežama da si ti probao i Dubai i čokoladu. Jesi ti probao Božju ljubav? Nisi. Da si probao Božju ljubav, ne bi se naslikavao sa Dubai i čokoladom i kakvim glupostima za koje ti nije žao dati stoliko novaca samo za prestiž. Pa zato nam ekonomisti onda mogu reći, dragi katolici, dok vi takve cijene plaćate, ekonomisti mogu reći, vi koji ste siromašni, nemojte dolaziti u centar grada, idite na neki periferiju gdje je jeftinije cijene. Je li to duh adventa? Je li to duh hršćanstva? Je li to duh dijeljenja? I vidite što se događa kada se ne živi liturgijski kalendar, kada se ne živi liturgijski advent, onda se svi povampirimo, izgubimo osjećaj i onda smo stavili ono što od početka propovjedi govori, ono sporedno u glavno. I zabavljamo se kroz mjesec dana. Ljudi moji, daj vi meni recite, je li normalno? Liturgijski se zna kad počinje advent, kad završava. Svaki advent katolički, liturgijski završava na Badnji dan. Najranije može 27. početi 11. A mi imamo nekakve advente koji traju do 7. siječnja. Svako produžuje kako mu paše. A što se radimo? Krademo ime. Pa nazovite ga siječanj, veljača, kako god hoćete. Ja sam živio u Istri, tamo ne kažu advent, tamo kažu decembar. Nazovite ga god hoćete. Zašto komercijalizirate ono što je katoličko? Ali mi tu moramo biti odgovorni. Nemamo niko drugog prozivati. Komercijalizam i mediji imaju svoju snagu. Ali kako ćemo se mi kao katolici i vjernici oduprijeti time? Hoćemo li mi stvoriti jednu drugu vrstu adventa? Što ne bi bio u Zagrebu bio predivan advent, kada bi za vrijeme adventa išli nekome iscijepati drva. Evo, danas sam vidio u jednoj grupi našoj gdje je ekipa poslala molbu da se ide pomoći siromašnima nacijepati drva. Zašto umjesto što trčimo sada, tražimo niske cijene da nešto kupimo, ne bi trčali u neki starački dom, u neku bolnicu za djecu pa njih posjetili, pa se tamo naslikali i objavili? Zašto u tome nismo in? Zato što živimo svjetovni advent. Gledajte vi samo šta radi komercijalizam. Zato vas moramo svijestiti. Znam da se ovima mnogima neće ova propovijest svidjeti, ali baš me briga. Dakle, jučer se nađemo u trgovini željeći kupiti, neću reći koja da ne reklamiram ovdje, samo sam želio kupiti 4 svijeće za kapelicu. Cijeli dućan. Od 100 svijeća nema 4 ljubičaste. A zašto? Zato što sve druge boje nisu liturgijske. U adventu i korizmi se koriste ljubičasta boja, zato što ona ima simboliku pokore. A ne može ovaj komercijalni advent uvrstiti ljubičastu, jer asocira na pokoru, odricanje, molitvu, post i ostalo. Prolazim gradom, gledam te cvjećare, kaže, nude se adventski vijenci. Znate da u liturgiji, u našoj vjeri, postoji, liturgija je sažeta znakovima i simbolima. Znakovi usmjeravaju na nešto, kao što i prometni znakovi. A simboli u sebi već zadrže ono o čemu govore. Kako može adventski vijenac biti sve drugo? Adventski vijenac može biti samo okrugli. Zašto? Pa zato što znači onaj krug nešto. Kao i vaša burma koju stavljate na vjenčanju, znači jedan krug nezavršena, nema kraja Božje ljubavi. Na kraju predstavlja čak i 4 strane svijeta, jer je krug zemaljski. Onda pogledaš neke te aranžmane adventskog vijenca, nema šta u njenom nema. Ne znam šta znači na adventskim vijencima oni komadići naranđe, na primjer. No dobro, nema šta nema. Uglavnom, ali nema simbolike kršćanske. A to bi već bio luksuz da se prošetaš gradom i da sretneš jaslice. Kad bi sreo jaslice u gradu, ja ne znam, ja bi vištao od radosti. A advent je. Dakle, koliko mi, dok blagoslivamo kuće, sve i svašta vidimo pod borom.
osobito onoga vašeg dragog Orašara. Dakle, ja sam već tumačio, neću večeras osvrćati na njega, ali i znamo kako završe oni koji ga spomenu. Uglavnom, hoću samo reći da trebamo ne dopustiti da mi, koji smo u crkvi, nas ne zahvati takav duh. Da slavimo kao što slave i pogani. Da se damo pod utjecaj takvog nekog svjetovnog mentaliteta i načina slavljenja. Dakle, jako je važno, kao što je ova gospođa danas meni rekla, kad se ja sjetim kako smo mi slavili Advent i Božić. A što hoću reći? Kroz Advent se pripremalo molitvom, pokorom. Bogu hvala, jedino što nam još nisu uspjeli zaraziti su zornice, valjda im je to prerano. Bogu hvala da u hrvatskom narodu sve više i veći broj ljudi dolazi na zornice, što barem je pozitivan znak ozbiljne pripreme kroz Advent. Ja vas potičem, dragi mladi, iskoristite vrijeme Adventa, neka ovo sve drugo bude, ali na drugom mjestu. Stavite Boga i svoj osobni odnos s Bogom. Vrijeme Adventa koje je pred vama je vrijeme da se vi zbližite s Bogom. Da vi postanete s njim prijatelji. Da tu popravite odnose. Sve drugo što napravite, super. Ako vi stignete i popaliti lampice i ići na kuhano vino i što god i na klizanje, idite. Samo stavite prvo svoj odnos s Bogom. Da ne ostane na tome, jer ne može Advent biti show. Znači, Advent je dobar ukoliko je dobar show i ukoliko me ni u čemu ne ograničava i ne sputava. Dakle, odvoji si ovo vrijeme. Svako od nas zna što treba popraviti. Svako od nas zna u čemu nije dobar, ali to ti može pomoći da popraviš svoj odnos s Bogom. Zato razmisli da i večeras i ti možeš probuditi u sebi onu pravu kršćansku nadu. Ne ovu komercijalnu, da se nadam da ću sutra imati više vremena, više novaca, više ovoga. Ne. Nego da se Gospodin u nama probudi onu kršćansku nadu susreta s njim. Jer u ovom današnjem evanđelju govori da Isus dolazi, upozorava. I kao da je danas ovo evanđelje bilo nama šamar da se pripremimo onako. Pazite da ne živite u proždrljivosti, hedonizmu, ne imajući vremena, stanite. I onda govori tamo, čuli ste u evanđelju, što sve slijedi onima koji ne iščekuju Isusov dolazak. Zato vas potičem, otvorite srce Bogu. Užasno mi je smiješno kada pričamo o statistikama naše vjere. Sada se svi ježimo gledajući medije i prepucavanje nekih u njima, jel tako? Koliko vas zna pjevati onu pjesmu Thompsona Neću izdati ja Boga nikada? Svi je pjevaju, 500 000 ljudi je pjevalo, a već na dan izbora nije bilo ni 50.000. Tako da, gospodo moja, kad pjevate te riječi, kad se obraćate Bogu ili ispovijedate vjerovanje, ili kad kažeš neću izdati ja Boga nikada, sad je vrijeme da ga ne izdaješ. Kad živiš kršćanski, nije to pjevat pjesmu neću izdati Boga nikada, a onda živim koji pogani. Pa izdosi ga onda, buraz. Izdosi ga kad nisi otišao na izbore. Izdosi ga onda kada živiš koji svi drugi komercijalno. Izdosi ga onda kada ga ne svjedočiš kako bi ga trebao svjedočiti. Ne samo pjevat. Lako je pjevat. Treba živjeti. Zato ova crkva, ovo vrijeme iziskuje autentične svjedoke, ne imitacije, ne emocionalne vjernike, ne one koji samo su u skupini jaki. Gospodin želi i pojedince jake, one koji će svjedočiti ići u kontrastruje. Ma naravno da trebaš voliti svoje, voli domovinu, voli obitelj, ali Bog mora biti na prvom mjestu. Kada se Bogu obraćaš, moraš imati takav stav poniznosti, takav stav zahvalnosti jer se svom Gospodinu obraćaš koji je živ. Tog istog Boga živoga, kad mu kažeš neću te izdati, moraš to reći sa suzama, jer ako to nisi rekao tako, ti lažeš Boga, jer ćeš ga možda sad izdati ovoga trenutka svako od nas. Samo tvoje suze
mogu biti vjerodostojne pred Bogom kad kažeš ja te neću izdati nikada. Puno puta obećavamo Bogu i odmah ga za sat vremena izdajemo. Zato, dragi mladi, otrijeznite se, bdijte, protivnik vaš đavao riče, traži. Koliko nam treba svima da se već jednom probudimo? Miješamo babe i žabe. Jedno pričamo, drugo radimo. Svima nam treba milost Duha Svetoga. Zato iskoristimo ovaj advent. Ja nikad ne želim ovakvim stvarima pričati, ali neko o njima mora reći. Jer srljamo svi, srljamo. Šta je ovo? Crkve nam pune i nedjeljom, i blagdanima, i svecima, i duhovnim obnovama, a praktični vjernik, kad se treba u društvu zauzeti, njega nema niđe, ne može ga nas dvogledom. Kaže, prije su govorili da je moderni vjernik onaj koji u jednoj ruci ima Bibliju, u drugoj novine, da zna što se događa. A šta je s vas, živote moj? Vi ne znate koji ministar postoji, ne znate koja je stranka, ne znate, ja kad pitam nekad mlade, ne znaju ništa, uopće nisu uključeni u život društva. Jer to nije dobro. Sveti Maksimilijan kaže ovako, nije dovoljno moliti, treba se i boriti. Pa ako je vas ovdje stotine, di ste na terenu? Di smo svi mi na terenu? To je to. Dakle, ovdje molimo snagu da možemo djelovati tamo gdje živimo. Ja u svom samostanu, ti u svojoj obitelji, ti na svom fakultetu, ti u svojoj školi, ovaj vam, onaj tamo. Dakle, mi se ovdje nismo skupili ko u katakombama. Bogu hvala, još ne živimo u tom vremenu da se moramo doslovce kriti što smo kršćani. Ali da nas barem ima malo, ja bih rekao, trebamo se kriti. Nego toliko smo brojčano, a kao da nas nema. Kao da nas nema. Sami protumačite zašto šutimo, zašto smo lijeni i onda ćemo pjevati neću izdati ja Boga nikada. Amen.